Vila Anđelina, Opatija, mjesto na kojem je krenuo turizam u Hrvatskoj pred 180 godina, a krenuo je upravo kao zdravstveni turizam. Zdravlje je, naravno, ne zna granice, zdravlje ne pozna udaljenost, on je univerzalno i zato kad kažemo Kvarner, želim da se ne govori samo o regiji koja nudi prirodne ljepote i kulturnu baštinu, već i zdravlje. Nekada smo znali reći da su u Opatiju dolazili kraljevi, carevi po zdravlje i nobelovci. Upravo u Vili Anđelini prije 10 godina održana je konstituirajuća skupština klastera zdravstvenog turizma Kvarnera. Danas klaster ima 40 članica sa preko 9.500 zaposlenih, preko 5.000 je zdravstvenog kadra iz svih segmenata koji su nam bitni da bi sustav mogao normalno funkcionirati, dakle od zdravstva, zdravstvene industrije, znanosti i edukacije i turizma. Prisjetili su se okupljeni vremena u kojima je krenula takva inicijativa i rada na dokumentu koji je bio ključan za daljnji razvoj. To je strategija razvoja zdravstvene industrije i PGŽ-a 2014-2020 sa 4 osnovna temelja, a ključni razlog je bio taj što je Primorsko-goranska županija prihvatila zdravstvenu industriju kao jednu od najznačajnijih gospodarskih grana i da je međusobno povezivanje dionika izuzetno bitno kako bi se došlo do konačnog cilja. Sudjelovale su tada u tome 23 zdravstvene ustanove iz javnog i privatnog sektora. Svi dionici od primarne zdravstvene zaštite, sekundarne, tercijarne, zajedno sa farmaceutskom kompanijom, Jadrangalenskim laboratorijem, dakle svi oni koji su mogli iznijeti svoje prijedloge na koji način se strategija treba razviti, u kom smjeru naša regija treba ići naprijed u području zdravstvene industrije. I 10 godina kasnije funkcioniraju na temeljima koje su na početku postavili. Tri su osnovna elementa. Jedan je sinergija svih dionika, dakle zdravstva, turizma, znanosti i edukacije u promociji osnovnih kvaliteta onoga što možemo u ovoj regiji pružiti. Drugo, da se zdravstvena industrija etablira kao jedan od najznačajnijih gospodarskih grana ne samo u našoj regiji, već u čitavoj Republici Hrvatskoj. Klaster zdravstvenog turizma nije zapravo samo projekt. Ja bih rekao da je to pokret koji je ujedinio regiju, povezao ljude, ideje, otvarao nove horizonte, stvorio temelje za budućnost. On je povezivao, on je integrirao, on je promovirao Kvarner na međunarodnom tržištu. Žele nastaviti u smjeru koji će doprinijeti kvaliteti života. Uspjeli element zdravlja unijeti kao jedan od 5 ključnih elemenata razvoja i 4 segmenta tog razvoja zdravlja su nam izuzetno bitna. To je farmaceutika budućnosti, personalizirana medicina, zdravstveni wellness, turizam i zdrava i funkcionalna hrana. Cilj je i stvaranje kriterija za certifikat destinacije zdravlja i kvalitete života, kao i osnivanja Centra za razvoj inovacija u zdravstvu i zdravstvenoj industriji. Naš zajednički cilj u klasteru je daljnje povećanje upravo inovativnih usluga, podizanje stupnja korištenja vlastitih resursa u našoj lokalnoj zajednici Primorsko-goranskoj županiji, te povećanje prepoznatljivosti. Više puta je naglašena važnost sinergije zdravstva, turizma i znanosti. Rekao bih za kraj da u budućnosti održivosti briga o zdravlju bit će ključni za oblikovanje turističkih destinacija. A istinska vrijednost turizma neće biti samo sadržana u broju posjetitelja, već i u doprinosu zdravlju i dobrobiti svakom pojedincu koji posjeti ovo čarobno područje. Ipak složili su se svi, u zahvalu svim članicama, da je u cjelokupnom uspjehu najvažniji čovjek.